Spremni onda bih ja sa par riječi vas pozdravio sve skupa i zahvalio se svim poglavito zdravstvenim djelatnicima, ali i čelnicima koji vode zdravstvenu lokalnu politiku na aktivnostima jer su se priključili našem promišljenju o potrebi provođenja pilot projekta. Stoga još jednom zahvaljujem se županu Posavcu, pročelnici za zdravstvo s kojim imamo usku, tješnu, a nadam se i uspješnu suradnju, ravnateljici doma zdravlja, ravnatelju bolnice koji je tu među nama, našoj liječnici obiteljske medicine koja je neposredni izvršitelj pregleda i zahvaljujem joj još jednom što je, koji je privatni djelatnik u zdravstvu, vlasnik je privatne ordinacije, ipak prepoznala važnost preventivnih aktivnosti kao takvih i želi unaprijediti zdravlje hrvatskog pučanstva i svojih osiguranika na taj način. Zahvaljujem svima drugima koji ste na ovaj ili onaj način uključeni u ovu problematiku. Kao što znate, nakon Osijeka i Siska, danas smo u našem Čakovcu, na početku provođenja pilot projekata preventivnih zdravstvenih pregleda, važnog reformskog iskoraka koji je prešen poboljšanju zdravlja hrvatske nacije i poboljšanju zdravstvenih ishoda zdravstvenog sustava, dakle jedne iznimno važne akcije koja će u konačnici polučiti određene rezultate za koje vjerujem da ćemo preslikati, implementirati i na nacionalnu razinu. U Međimurskoj županiji za sada odazvalo se 10 timova liječnika obiteljske medicine, a po prvi puta, za razliku od Osijeka i Siska, funkcionirat ćemo na jedan drugačiji način. Dakle, ne pregledavajući one osiguranike koji su pozvani na preventivni pregled u liječničkim ordinacijama, već u zato oformenom punktu koji ste imali priliku malo prije vidjeti, gdje naše vrijedne prvostupnice sestrinstva i prvostupnici sestrinstva na osnovu određenog panela, protokola, razgovaraju sa onim ljudima, građanima koji su se odazvali na preventivni zdravstveni pregled, te ih upućuju na određenu laboratoriju, njihove nalaze na određenu laboratorijsku obradu, a sljedeći je onda korak, pregled naših građana u ordinacijama liječnika obiteljske medicine. Mislim da smo to u više puta do danas naglašavali, iznimno je važno raditi na preventivi, to je osnovni reformski iskorak i na neki način promjena paradigme funkcioniranja zdravstvenog sustava, razvoj preventive i rano otkrivanje bolesti je nešto što spašava živote. Ja se zahvaljujem svima onima koji su pristali sudjelovati u našem projektu. Ja vam kao ministar svakodnevno primam koje kakve predstavke i kritike, ali isto tako i pohvale, i reći ću vam, danas je četvrtak, da sam samo ovaj tjedan primio dva dopisa koje se odnose na nacionalne preventivne programe. Jedan je pozitivno koncipiran, drugi je relativno negativno, ali tu smo upravo zato da rješavamo takve stvari. Dakle, prvo bih vam želio spomenuti taj dopis gospođe koja je bila na preventivnom pregledu za otkrivanje melanoma, dakle raka kože, koji je kada bolest uznapreduje smrtonosan i njen melanom je otkriven u ranoj fazi, tvorba je kirurški odstranjena, patološki je evaluirana i vidjelo se da je to rak u začetku koji se nije proširio, prema tome doista kod te gospođe smo njenim promišljenjem i akcijom zdravstvenog sustava uspjeli spasiti život. Druga gospođa koja je imala načelno pritužbu na funkcioniranje zdravstvenog sustava, ali koja je također u okviru nacionalnog plana ranog otkrivanja raka dojke detektirana kao sumnjiva za rak dojke, ono što navodi da je magnet i biopsija da su napravljeni kako treba, dakle vrlo, vrlo brzo, međutim zbog specifičnosti problematike i potrebe dodatne dijagnostičke obrade, ona je upućena na CT toraksa koja je trebala čekati duže od onog roka za koje ona mislila da je primjeren. Isto tako sam i ja mišljenja da taj rok nije bio primjeren, stoga smo uputili dopis zdravstvenoj ustanovi gdje se liječila da, s obzirom da je riječ o sumnji na onkološku bolest, odnosno u tom trenutku već potvrđeno je onkološka bolest, da moraju omogućiti taj termin. Ovo vam govorim zato što na svakodnevnoj bazi preventiva doista spašava život. Riječ je o nečem što ne smijemo abstrahirati, zanemariti, zato zahvaljujem
i našim prvim građanima Međimurske županije koji su se odazvali preventivnom pregledu. Danas ih je bilo četvoro, tri su bile dame, jedan gospodin, stoga pozivam muškarce da budu malo odvažniji i hrabriji. Ovaj pregled ne boli, nije skup, dostupan je, besplatan je, dobit ćete za njega poziv. Vaše je samo odazvati se i doći tu u zakazano vrijeme. Mislim da na taj način možete spasiti svoj život, a to znači puno za vašu obitelj, za čitavo društvo, jer što smo zdravi, to nam je i društvo u ukupnosti jače. Prema tome, preventivni zdravstveni pregledi doista su važan iskorak u očuvanju zdravlja našeg kućanstva i mislim da svaki put iz početka ponavljam te činjenice, ali doista na ovaj način možemo unaprijediti ne samo funkcioniranje zdravstvenog sustava, nego cjelokupni zdravstveni status. Kao što znate, mi smo ovim pilot projektom predvidjeli pozvati oko 1000 naših sugrađana, oko 200 u svaku od ovih županija i to je otprilike 4% od onih građana koji se u tih 5 županija nisu u zadnje 2 godine odazvali, ne da nisu se odazvali, nego uopće nisu bili kod svog liječnika obiteljske medicine. Odabrali smo dob višu od 40 godina, zato jer je to ono vrijeme kada se počinju razvijati prvi simptomi mnogih kroničnih nezaraznih bolesti, mnogih drugih bolesti, uključujući i onkološke, koje ako se prepoznaju na vrijeme, ukoliko se na vrijeme na njih obrati pažnja, mogu doista utjecati da te bolesti budu ili u potpunosti izlječive, kao što je slučaj sa melanomom kod naše druge sugrađanke koju sam spomenuo, ili u nekim drugim slučajima može se bolest uspješno liječiti. To je naš zadatak, to je naša obaveza, stoga ću zahvaliti poglavito županu Posavcu koji je danas s nama tu, kao što su i u Osijeku i u Sisku bili župani Janušić i Celjak. Dakle, iznimno bitno je da zdravstvena administracija prepoznaje ovu važnost, jer to radimo za vas, a vi ste naši građani koji ste vi izabrali da brinemo o vašem zdravlju. Stoga želim reći isto tako da u Međimurskoj županiji svjedočimo i ranije postojećim i razvijenim preventivnim pregledima u aktivnosti u djelokrugu aktivnosti Županijskog zavoda za javno zdravstvo, ali o tome će reći naš župan Posavec. Malo o dosadašnjim rezultatima koje sam dobio. Dakle, kao što znate, pilot projekt će se provoditi u 5 odabranih županija, za sada Osječko-baranjskoj, Sisačko-moslavačkoj, danas u Međimurskoj, još planiramo do 15.7. započeti sa pilot projektom u Primorsko-goranskoj županiji i Splitsko-dalmatinskoj. Međutim, već sad prema prvim izvješćima zabilježen je veliki broj naših sugrađana koji se odazivaju na ovaj preventivni zdravstveni pregled, kojima je zabilježen bilo visok tlak, bilo poremećaj lokomotornog sustava, bilo određene nepravilnosti u ponašanju i prehrani koje dovode do prekomjerne tjelesne težine, a isto tako mnogi su upućeni na dodatne dijagnostičke specijalističke pretrage. Stoga je s nama danas i ravnatelj bolnice, jer svi oni pacijenti, odnosno građani koji budu pregledani, koji budu zahtijevali dodatnu dijagnostičku obradu, sofisticiraniju od one koju se nudi na primarnoj zdravstvenoj zaštiti, zamoljene su sve bolnice, dakle bolnički sektor, ustanova u sklopu sekundarne zdravstvene zaštite i tercijarne, da budu našim pacijentima pri ruci. Dakle, želimo unaprijediti jedan mehanizam funkcioniranja gdje ćemo nakon preliminarnih pregleda imati i daljnji feedback, odnosno mogućnost obrade naših bolesnika. Nakon što dobijemo rezultate, a rezultati će biti različiti jer su različite županije, različito je stanovništvo, različito je i staro stanovništvo i morbiditet, a različito je isto tako i način pristupa ovim preventivnim zdravstvenim pregledima, jer ako ste me pratili, rekao sam da danas imamo mogućnost pregleda u Čakovcu na samom punktu. Dakle, evaluirat ćemo rezultate istog, nastojat preventivne programe i preventivne zdravstvene preglede implementirati na nacionalnu razinu, na taj način da ih prilagodimo i da unaprijedimo sve ovo što u današnjem trenutku bude
predstavljena kao određeni ili izazov ili poteškoća u funkcioniranju. Dakle, svi oni koji participiraju u provođenju preventivnih zdravstvenih programa od naših pacijenata, isto tako liječnika i sestara, nisu samo provodioci ovog programa, nego su kreatori nacionalnog programa, što je od iznimne važnosti. Isto tako, zahvalit ću svima i sestrama i liječnicima koji su izdvojili svoje dodatno vrijeme. Mi smo se potrudili, kao što sam to i prvi put rekao, da ti pregledi budu i dodatno plaćeni. Ja ću vam sad reći da je cijena u sklopu ovog pilot projekta otprilike 50 eura po našem sugrađaninu koji se odazove na zdravstveni pregled, ali to uopće nije ni bitno, jer zdravlje nema cijenu. Ono što je bitno je da zdravstveni sustav sa centralnog aspekta, zdravstveni sustav sa županijskog aspekta omogući ovakvu dostupnost i ovakav projekt, a sve skupa s namjerom da unaprijedimo zdravlje naših građana. Eto, toliko da ne duljem, vjerujem da će biti još pitanja, pa evo, zamolio bih gospodina župana.